Dom je tamo gdje su ljudi koji su nam najvažniji. Gdje u okvire stavljamo ono što nam je važno. Zato što je naš dom ovdje, među vama, NLB banka je zajedno sa partnerima kreirala okvir pomoći kojim će malim lokalnim privrednicima ustupiti prostor za oglašavanje. Dragi privrednici, prijavite se na nlb-rs.ba/okvir, jer zajedno smo jači.